Ima što se došli na konferenciju za medije zeleno-lijeve koalicije koja će zajedno izaći na lokalne izbore u Zagrebu. Znači koalicije Možemo, Zagreb je naš, nova ljevica, ORaH i Zagreb. Mi evo ćemo, želimo informirati javnost da smo postigli dogovor i da ćemo ponovno izaći u ovom sastavu zapravo sa ovim strankama na ove lokalne izbore u Zagrebu, kao što smo to izašli i 2017. pa isto tako i za europske izbore, kad je riječ o ORaH-u i Novoj ljevici, pa isto tako i za parlamentarne izbore. U tom smislu sa ovim strankama se nastavlja suradnja. I kažem, kao koalicija Možemo, Zagreb je naš, Nova ljevica, ORaH i Zagreb ćemo izaći na lokalne izbore u Zagrebu. Suradnje koje smo započeli još za lokalne izbore 2017. godine, prema svim anketama, sada smo prva politička opcija u Zagrebu. Na nacionalnoj razini kao koalicija zeleno-lijeva smo treća politička opcija na razini Hrvatske, tako da polako, ali sigurno, mijenjamo politički krajolik i zastupamo vrijednosti i u političkom životu vrijednosti ekološke održivosti, vrijednosti socijalne pravde i vrijednosti demokratizacije društva. Ono što bi istaknuo, što su neka prioritetna područja koje ćemo kao zeleno-lijeva koalicija se fokusirati nakon izbora u Zagrebu, jesu sljedeća. Znači, prvo je povećanje recikliranja i kompostiranja otpada te zatvaranje odlagališta Jakuševac. Drugo, proširenje i unapređenje mreže vodoopskrbe, vodovodne mreže i isto tako mreže oborinske i druge odvodnje. Treće, brži i kvalitetni javni prijevoz te razvoj biciklističke infrastrukture. Četvrto, cjelovita i zelena postpotresna obnova u kojoj gradska uprava pomaže građanima. Peto, moderne škole i vrtići opskrbljeni lokalno proizvedenom hranom. I šesto, zapravo odgovarajuća skrb za starije i zdravstvena zaštita koja je dostupna u svim kvartovima. Znači, ovih šest tema će nam biti prioritet kao nešto što nas povezuje kao zeleno-lijevu koaliciju i tim problemima ćemo se prioritetno baviti. Dakle, u našem zajedničkom koalicijskom programu, a inače i u duhu i tradiciji ljevice, je osobito naglašena briga za socijalne politike. U tom smislu, u gradu Zagrebu omogućit ćemo jednak pristup obrazovanju, socijalnoj i zdravstvenoj zaštiti, stanovanju i kulturi svim sugrađanima i sugrađankama koji žive među nama. Što se tiče skrbi za starije osobe, planiramo izuzetno poboljšati tu skrb. Jednim dijelom kroz proširenje mreže javnih gradskih domova dostupnih starijim osobama, a drugim dijelom kroz uvođenje nekih novih modela skrbi za starije osobe. Primjerice, uvođenje usluge pomoći u kući kojima ćemo nekim našim sugrađanima i sugrađankama omogućiti da duže žive u svom domu uz našu pomoć. Također, provodit ćemo projekte međugeneracijske solidarnosti, dakle, koji će spajati, a ne razdvajati generacije i koji su prikladni za lokalne zajednice. Recimo, nekakva interakcija između domova za starije i institucija za predškolski odgoj, dakle vrtića. Potom, uključivanje studentske populacije u djelatnu brigu i skrb o starijima. Potom, osnivanje kvartovskih društveno-kulturnih centara itd. Potom, planiramo, odnosno priuštiti ćemo svim našim sugrađanima i sugrađankama priuštivo stanovanje kroz aktivaciju i adaptaciju već postojećih prostora i kroz izgradnju javnih stanova koje će se naši građani moći iznajmiti po priuštivoj cijeni. Građanima i građankama s invaliditetom poboljšat ćemo životne uvjete inzistiranjem na punoj i ravnopravnoj uključenosti u javni život grada Zagreba. Sustav socijalne skrbi fokus će imati na djeci koja dolaze iz ekonomski depriviranih kućanstava, na djeci s razvojnim teškoćama i na onoj djeci koja, nažalost, žive u disfunkcionalnim obiteljima. Svim građankama i građanima Zagreba planiramo omogućiti jedno cjeloživotno, javno financirano i dostupno obrazovanje, a osobit naglasak je na u svakom kvartu dostupno i svakom djetetu u Zagrebu omogućeno javno financirano predškolsko obrazovanje. 17. su dvije razlike. Prvo je da je na listiću ove puta i Možemo, a druga da ORaH ima dopunjeno ime. Sad smo Zelena alternativa ORaH. I nama kao najzelenijoj stranci u Hrvatskoj iznimna je čast što ćemo
biti dio koalicije sa dosad najzelenijim programom za Zagreb, koalicije koja će učiniti život i boljim i zdravijem za sve građanke i građane našega grada. Ono što je nas posebno razveselilo kod izrade programa je energetska tranzicija, ozelenjivanje javnih površina i naročito uvođenje maksimalne transparentnosti u rad svih tijela javne vlasti i javnih poduzeća u Zagrebu.